Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Podravine i Prigorje. Danas vam donosimo različite priloge, od ženske poezije preko rasprave o budućnosti Koprivničke knjižnice do vrijednih donacija i zanimljivih arheoloških otkrića. Ostanite s nama. Na jesenskom izdanju manifestacije Stihovi u džepu slavilo se žensku poeziju, a srednjoškolci i studenti obilježili su svoj dan. Koprivnička je knjižnica održala još jedan rekordno posjećen TEDx, kao i okrugli stol na kojemu se raspravljalo o budućoj lokaciji nove zgrade knjižnice. Žene su oduvijek bile u fokusu poezije i u njoj se pojavljuju u različitim ulogama. Pišu stihove, inspiriraju ih, njihov su motiv, poručuje Koprivnička udruga Mamuze, koja je organizirala jesensko izdanje manifestacije Stihovi u džepu posvećeno upravo ženama. Svoje su stihove s publikom podijelile koprivničke amaterske pjesnikinje, a slavlju ženske poezije pridružio se i jedan muškarac. Na jesenskom izdanju Stihova u džepu manifestacije na kojoj se predstavljaju amaterski pjesnici, organizirane od strane Koprivničke udruge za promicanje kulture i umjetnosti Mamuze, sve je bilo u znaku žene. Čitale su se pjesme poznatih i nepoznatih pjesnikinja, pjesme o ženama, a čitale su i same žene. Uz iznimku jednog muškarca, Mihaela Kramarića iz gimnazije Fran Galović, koji se odlučio za Sergeja Jesenjina i pismo majci. Jesi li živa, staričice moja? Sin tvoj živi i pozdrav ti šalje. Nek uvečer nad kolibom tvojom ona čudna svjetlo sjaji dalje. Pišu mi da viđaju te često zbog mene veoma zabrinutu i da svaki čas izlaziš na cestu u svom trošnom starinskom kaputu. Usutom da ti isto priviđenje muči, kako su mi finski nož zaboli u tuči. Nemaj straha, umiri se draga, od utvare to ti srce zebe. Tako ipak propio se nisam da bih umro ne vidjevši tebe. Kao nekad i sad sam nježan i srce mi živi samo snom da što prije pobjegnem od jada i vratim se u naš niski dom. Ima nešto strašno u tvom dahu što mi šapče i ja se naginjem da čujem. Ima nešto što šuti i ulazi mi u nozdrve nepozvano kao zaraza dok sjedim i gulim naranče i jedem naranče. Ima nešto što me prepoznaje i crvenim okom gleda. Ima nešto oštro čime bih se svrha ujesti htjela sebe samu, vladarice bijela. U mojoj zagrebačkoj ulici kestenovi su kapitulirali u kolovozu. Lišće je zahnulo u bronci. I ja sad mahnito hodam drugim ulicama, tražim stabla kestenova po gradu, jer hoću se uvjeriti u predaju. U tut je skobu s kojom započinje, a osobito u praznični pospani sumrak, u procijepu neke slutnje vole krenuti. Još mislim, možda je suviše asfalta, možda im sveta tramvaj dok ih oštrin zvukom šiba po krošnji. I onda zovem u druge gradove, halo, kako su vaši kestenovi? Ali tužno mi govore, loše je s njima, suhi. I sad samo molim ako je netko u Parizu, jer ja sam tamo uvijek putovala u proljeće, da mi pošalje poruku u inbox kako izgledaju oni pored cene. Tako je lako, volim te, u vodu palo i napravilo buć. Tako je lako palo na cijeni i izgubilo na vagi. Tako je malo bilo potrebno da se temelji pokažu šupljima i da razbucamo sve. Tako je malo bilo potrebno da slijedom rasplinjavanja oblačića i dile i života u snu shvatimo da više ne možemo varati stvarnost. Tako je lako volim te izgubilo bitku sa stvarnošću, tako je lako volim te bagatelizirano. Volim te je tako lako da je nestalo kao rukom odneseno. Udruga Mamuze broji sve više članova što govori o interesu Koprivničanaca za kulturu i umjetnost. Marku Benjaku omiljene su pjesme na engleskom jeziku, a Martina Maloča koja je čitala svoje pjesme, na ovakvim bi susretima voljela vidjeti više muških sudionika. Pošto volim poeziju i sam nekada znam čitati ili možda čak i pisati neko vrijeme. Voljela bi da je veći odaziv, da se i neka nova imena pojave,
Možda u jednom navratu se sjećam da je bilo par imena koja nisu uobičajena na ovakvim pjesničkim večerima, tipa Marko Gregur ili Antonio Grgić. Više umjetnika, više ozbiljnih umjetnika, stalno se vrte ovih par srednjoškolskih profesorica ili gimnazijskih, nisam sigurna. I ja malo više muškaraca, malo više hrabrosti. Publika je hrabre pjesnike nagradila pljeskom, a večer je nastavljena u nešto neformalnijem tonu uz razgovor o omiljenim stihovima. Program obilježavanja Međunarodnog dana srednjoškolaca i studenata u Koprivničkoj su gimnaziji inicirale Tatjana Matić, članica Upravnog odbora Udruge srednjoškolaca Hrvatske i urednica portala usred.hr, te Ivana Dujak, koordinatorica Udruge za Koprivničko-križevačku županiju. Tjedan srednjoškolaca i studenata se tradicionalno obilježava u svim većim europskim gradovima, a čak i nekim gradovima na našim prostorima. Preuzeli smo ideju od Udruge srednjoškolaca Srbije i BiH koji to tradicionalno već par godina održavaju. I mi smo održavali već i prije u Zagrebu i većim gradovima, ali smo izrazili želju dovesti to i u manje gradove poput Koprivnice, tako da je Udruga srednjoškolaca odlučila organizirati ove godine obilježavanje u 9 hrvatskih gradova. Moram reći da sve više njih se javlja, u čem si ti to, ajme uvuci, idemo nešto skupa organizirati i napraviti, tako da mislim da je to dobra inicijativa i dobar početak. Udruga srednjoškolaca Hrvatske bavi se informiranjem, obrazovanjem i umrežavanjem srednjoškolaca na nacionalnoj i europskoj razini. Svi članovi Udruge srednjoškolaca su srednjoškolci i imamo nešto brucoša i studenata koji nam naravno pomažu sa financijama i sličnim stvarima. Funkcioniramo pretežno online zato što smo iz svih gradova iz cijele Hrvatske i vrlo bi teško bilo okupiti nas, i tako da većinom funkcioniramo preko interneta, ali imamo i svoj ured u Zagrebu u kojem se nalazimo redovito. Kao što kaže Tatjana, u sklopu cjelotjednog programa organizirana su brojna događanja. Dijelili su se kolači, održan je sportski turnir srednjoškolaca i studenata koji je financijski podržala Koprivničko-križevačka županija. Djelatnici policijske uprave upoznali su i s projektima za mlade Nisi sam i Dan kao san, a predstavljeni su i nacionalni projekti Zdrav za 5 i Živim život bez nasilja. Ipak najviše se zabavljalo na večeri poezije i glazbe u kulturno-kreativnom centru Pixel, gdje se organizacije priključila i Udruga Mamuze. Treba srednjoškolcima malo više potica da se i uključe ovako nekakva kulturna događanja, i evo 12 godina moje školovanje nisam ni jednom čula da se obilježava Međunarodni dan srednjoškolaca, pa je ovo jako lijepo za vidjeti da se i učenici iz moje škole uključuju takve događaje. Sonet znanosti. Znanosti, pravak čiji si drevnih ljeta, se stvari mijenja zvijena tvoja živa, što vrebaš tako na srce poeta, vrano, kad lete tvoj tek stvarnost siva. Kako da mudro smatrate da biva zaljubljen u te, kad ne daš da vine k nebu se za bogatstvo što ga skriva, premda on smjelo leti u visine. Zar s kola nisi Dijano što jezde izbacila i nagnala drijade da zaklon nađe na sretnijoj zvijezdi? Zar oduzela nisi mlade na jade, elfe travama, a meni pod tamarindom ljetni san u sjeni? Znate, ja sam vam došla malo poeziju interpretirati i došla sam malo reći neke u svom životu i kad sam preživala u ovih 65 godina. Višnja Pevec, lirika Lepoglavska. Mama draga, danas u školi svi smo tak tiho kak nigdar bili. O našem Remetincu danas smo učili. Pak nisam senjala, nit sam znala da je hrvatska zemljica tolke tate dala. Vnutr ti je i minister, i fiškal, i doktor, i alkar. I jedan kaj ljuda operira, i jedan kaj tam dirigira. Mama droga, pak to ti je veliko kak jedan veliki tabor. Em je vnutr bil celi hrvatski sabor. Pak se tako pijaju i troše, pak zakaj veliju da je Remetincu loše. Cilj organizatora bio je osvijestiti srednjoškolce o njihovoj ulozi u društvu, zajamčenim pravima te mogućnostima koje im se nude u Hrvatskoj i Europskoj uniji, ali i promovirati kulturu nenasilja, različitosti i suradnje.
Kao što je predstavljeno u Koprivničkoj knjižnici, TED je neprofitna organizacija posvećena idejama vrijednim širenja, koja je započela kao četverodnevna konferencija u Kaliforniji prije 30 godina, te je s vremenom prerasla u globalnu svjetski priznatu organizaciju. Sama je knjižnica nositelj TED-ove licence od 2013. godine, a ovaj program lokalnih samoorganiziranih događaja ima za cilj zbližiti ljude i podijeliti različita iskustva. Publici koja je ispunila svaki slobodan kutak knjižnice predstavili su se Vlatko Štampar, Tinka Kaleđić, Mario Grobenski, Ivana Bašić, Miljenko Flajs i Korado Korlević. Ma recimo da je edukacija darovitih i visoko motiviranih, jer kod nas je jako teško razlikovati. U svakom slučaju onih čudnih učenika koji hoće više od znanja, više od svoje karijere i nije jednostavno raditi s njima. I priča je o tome kako motivirati ih, kako raditi i kako im pomoći da zbilja izrastu u velike znanstvenike, edukatore i lidere. Večeras ću vam pričati o fotografiji kojom se bavim već dugi niz godina. Eto, to je ukratko. Daj, nije još malo. Pa u početcima kako je sve to počelo, pa do točno čega se sad bavim. Znači, nekad sam se bavio rock fotografijom, a danas se bavim jednom, recimo, umjetničkom fotografijom. Ja ću pričati o vidovima duhovnosti, odnosno tipovima duhovnosti i o jednom kao, ajmo reći tako, kraljici vidova duhovnosti, a to je samoća. Dakle, u samoći se najčešće brusi duhovnost i zapravo ću pokušati ljudima dati recept kako da se riješe, ako to žele, naravno, prihvatiti takozvane tjeskobe koja proizlaze najčešće iz proturječja. Tema neko koje sam odabrao je zove se kao budi svoje, ali ne previše da ne spadneš čudan. Čisto volio bi ispričati ljudima neke stvari, čim se bavim, zakaj se time bavim, kako je sve to skupo počelo. I ništa, čisto iskreno ispričati neku moju priču i to je to u biti. Zašto budu svoji? Pa zato jer ono, ako si svoj, onda si, ako se baviš nečim da si svoj, da nisi limitiran, onda si sretan i to je to. Jer danas previše ljudi, previše mojih prijatelja s kojima sam studirao, bave se poslom koji im nije baš najidealni, ali rade to jer moraju i čisto to. Ono, poruka za mladu ekipu, isprobavajte sve živo. Mislim, ne baš sve živo, ali ono, neš kreativno, neš dobro, neš pozitivno. Tinka Kaleđić govorila je o svojim dojmovima glede migrantske krize u Europi, gdje je sudjelovala u nekoliko akcija te je pozvala na solidarnost i humanost. Ivana Bašić predstavila je terapijske učinke čitanja, što može prema njezinom primjeru biti vrlo učinkovito u borbi protiv depresije. Koprivnička je knjižnica još jednom pokazala da je mjesto kreativnih i inovativnih ideja, a nedostatak prostora za sve zainteresirane također je bio pokazatelj prijeke potrebe za većim prostorom. Ovogodišnji TEDx završio je povikom svih okupljenih, želimo novu zgradu gradske knjižnice. Obilježavanje 70. obljetnice utemeljenja Koprivničke knjižnice započelo je stihovima Paje Kanižaja Žuvka Slatka Podravina i filmom I vi ste dio priče. Glavna tema bila je lokacija nove i prijeko potrebne zgrade knjižnice, budući da postojeća nema dovoljno prostora za sve aktivnosti korisnike i knjižnu građu, niti je pristupačna svim skupinama stanovništva. Govorit ćemo o tome što Koprivničanci i članovi i nečlanovi knjižnice misle o knjižnici, kako procjenjuju ili kakve stavove imaju spram njezinih uloga u našoj sredini, ali i društvu općenito. Sociološko istraživanje o položaju i društvenim ulogama knjižnice koje je provela ravnateljica Dijana Sabolović-Krajina, njena suradnica Ljiljana Vugrinec i inženjer građevinarstva Marko Sedlanić sugerira izgradnju nove zgrade na križanju Školske i Esterove ulice pokraj crkve Svetog Nikole. Time bi knjižnica konačno dobila adekvatan fizički prostor kakav i zaslužuje. Ono što je poanta današnjeg okruglog stola je da je knjižnična djelatnost u Koprivnici prerasla ovaj prostor, ovu prekrasnu zgradu na glavnom gradskom trgu, tako da zaista gorući je problem prostor i moramo razmišljati što i kako dalje s gradskom knjižnicom u Koprivnici. Građani, ali i dionici lokalne i područne samouprave složili su se kako je knjižnica centar društvenog života, te u budućnosti mora zadovoljiti određene tehnološke standarde i nastaviti biti faktor razvoja zajednice.
Nova bi se knjižnica protezala na gotovo 5000 kvadrata, bila bi pristupačna osobama s invaliditetom i imala vlastito parkiralište, te bi bila izgrađena po najnovijim zahtjevima energetske učinkovitosti. Mališani iz Koprivničkog dječjeg vrtića i ove su godine udružili snage sa štićenicima doma za starije i nemoćne, te su održali susret na kojemu se čak i zapjevalo, uz glavnu misao o sretnom i pričama ispunjenom djetinjstvu. Susret vrtićaraca i smješka i štićenika doma za starije pod nazivom Igre priča i sjećanja u Koprivničkoj se knjižnici održava svake godine kako bi se potaknula međugeneracijska solidarnost i razmijenila vrijedna iskustva. Susret su otvorili štićenici doma koji su pričali o tome koliko su im knjige i knjižnice bili dostupni tijekom djetinjstva dok su mališani sa zanimanjem slušali. Uglavnom, starija braća su nam puno pomagala. Čitali smo njihove knjige, znali smo čitati isto prije škole kao i vi danas. Samo vi se učite na kompjuteru danas najčešće čitati, a mi smo čitali iz knjiga jer su vrijedile knjige iz godine u godinu. Doznali smo i kako se nekada provodilo slobodno vrijeme. Na selu je bilo mnogo stvari od čega su se igračke pravile, a mjesta dosta. Pa smo trčali čovečine ljuti se u kući kad je bilo zima. A dok je bilo ljeto, sve je naše bilo. Štićenici doma djecu su zabavili svojim pjesmama i pričama koje su odabrali posebno za njih, a zatim su im mališani pokazali koje su pjesmice naučili od teta u vrtiću. Ja sam mala ruža, mamina sam kći. U našemu selu poznaju me svi. Kad u školu idem, svašta vidim tam. Vidim kuće, crkvu, na vrbrega grad. Ja želim sreću svima na svijetu najveću. Ja želim mir, da ratovi ne budu nikada više neći hir. Ja želim zdravlje svima, da lijep život svaki ima. Nakon što su mališani doznali kako je nekada bilo biti dijete, u razgovoru sa štićenicima doma složili su se kako im je drago što sada imaju više sadržaja. Susret je završio kako se i priliči veselom pjesmom, a već se rade planovi za sljedeća druženja. Doktor Neimarović još je jednom vrijednom donacijom usrećio Koprivnički gradski muzej, gdje su također predstavljeni rezultati nalaza istraživanja Ljubičeve pećine, koja nam donosi prikaz načina života ljudi iz paleolitika i neolitika. Pogledajte o čemu se radi. Hrvoje Neimarović, umirovljeni neuropsihijatar, odlučio se na vrijednu donaciju svoje zbirke koju je skupljao od 60. godina prošlog stoljeća. S muzejom grada Koprivnice potpisao je darovni ugovor, a tom je prilikom ravnatelj Koprivničkog muzeja Marijan Špoljar obećao kako će sa zbirkom postupati stručno i uvažavajući značaj doniranih predmeta. Predmeti zbirke bit će izloženi u galeriji naivne umjetnosti u Hlebinama, koja spada pod gradski muzej. O veličini te zbirke samo jedan jedini podatak, o kvaliteti ćemo naknadno naravno. Naša zbirka u Hlebinama ima 500 i nešto, jel, Helena Radova. A ova zbirka koju nam poklanja dr. Neimarović je 520. Znači, mi ćemo duplicirati stvari, s tim da naravno u zbirci ima i stvari koje nam nedostaju, a ima i slika, skulptura koje su od takve važnosti da će sigurno biti u stalnom postavu. Međutim, o tom naravno detaljnije nešto kasnije. Ono što ja mogu ispred muzeja grada Koprivnice pa ispred grada i županije reći i zahvaliti dr. Neimaroviću i obećati da ćemo naravno sa tom zbirkom postupiti onako kako se postupa u takvim prilikama, dakle maksimalno stručno, maksimalno uvažavajući značaj i predmete te donacije.
Ta donacija će još izvjesno vrijeme ostati zbog toga što naprosto nemamo previše prostora ni u Hlebinama. Za Hlebina se sprema jedan projekt obnove pa će možda i depo biti povećan. U vrijeme dakle, kada će naši stručnjaci obraditi tu zbirku, za to treba bar 2 godine i to će biti u njegovim dakle, prostorima doktora Nemarovića i mi smo napravili jedan poseban ugovor gdje se to konstatira. Ali u svemu tome je jedna bitna stvar, da se naše folklorno blago i umjetnost, da to ne ode u zaborav. Jer ovo doba i opće tipično je da se sve zaboravljaju. Zaboravljaju se djela, zaboravljaju se ljudi, sve. Tako nekako nestaje, jeli. A ovdje, ja se nadam kad to uđe u jedan muzej, kad uđe u jednu ovakvu ustanovu, da će se ipak o tome voditi računa, da će se to izlagati, da će se znati ko je to radio, a znaće se valjda i ko je poklonio. Tako da, eto, meni je drago da u Koprivnici, gdje sam ja ipak svoju cijelu karijeru radio, da je to tu. I eto. Drago mi je da su oni prihvatili i drago mi je da sam ja uspio to sve sačuvati, jer je bilo turbulentnih vremena da je to moglo sve propasti. Pa evo, sada je to tu. Među autorima naive u zbirci nalaze se vrijedni crteži Mirka Viriusa, radovi Franje Filipovića i Franje Vučeca, te zbirka u zbirci, više od 100 radova Ane Matine, kao i mnogi ostali umjetnici. Vrijedni su i predmeti etnografskog tekstila, uglavnom posoblja poput ručnika i stolnjaka. Tu su 2 rada Ilije Bosilja i mnoštvo drugih autora, kao što smo rekli 500 radova, od kojih će biti tu puno posla da ih zaštitimo kako bismo željeli. Naravno da se obvezujemo da ćemo to učiniti, mislim da možemo to garantirati s obzirom da smo zaštitili zbirku naivne umjetnosti kao kulturno dobro na razini Republike Hrvatske i već smo u procesu restauracije slika kojima je to potrebno, tako da ćemo i ovim slikama jednako tako brinuti, opremiti ih kao što to zahtijevaju pravila struke. Tu su naravno i skulpture kojih nema toliko puno, ali su stvarno od izuzetne važnosti. Drago nam je da imamo i skulpture Bare Mustafe, naše živuće kiparice koju predstavljamo već sljedeće godine. Tako da evo, bit će prilike da se sve to vidi, vjerujem, i prije u jednom cjelovitom pregledu zbirke gospodina Neimarevića. To su, kao što mi etnolozi kažemo, uglavnom predmeti posoblja, znači termin koji se koristi za tekstilne tkane i vezene predmete kojima se uglavnom ukrašavala kuća. To su uglavnom, među najbrojnijima jesu ručnici, pa imamo i različite prekrivače, stolnjake, stolnice i ostale predmete. Uglavnom, predmeti potječu su prikupljani s područja Koprivnice, ali ima nekoliko predmeta iz Zagorja i nekoliko predmeta iz Bosne. To su uglavnom odjevni predmeti iz područja Srednje Bosne, kao što smo čuli od kutije i vaša obitelj. Tako. Zbirka, moram priznati da mi je bilo drago raditi na toj zbirci, zato što zbirka je vrlo bogata i predmeti su ukrašeni različitim i tehnikama, kao što je to tehnika tkanja na prebor, imamo nekoliko vrsta, kao i različitim vezilačkim tehnikama. I uglavnom to one još pokazuju i kreativnost naših žena, ali i različite kulturne utjecaje kao i modne utjecaje koji su utjecali na način ukrašavanja u Podravini. S obzirom da naša zbirka, koja je isto registrirana kao kulturno dobro, broji 850 predmeta, mislim da je ova isto donacija će obogatiti zbirku. Kao što su najavili iz Koprivničkog muzeja, jedan dio ove zbirke bit će predstavljen javnosti već iduće godine, a važno je još naglasiti kako ovo nije prva donacija doktora Neimarevića. Naime, muzeju je već poklonio cjelokupnu ostavštinu svog oca. Izložba Ljubičeva pećina, koja je otvorena u Koprivničkom gradskom muzeju,
plod je višegodišnje suradnje Hrvatskog restauratorskog zavoda i Muzeja prapovijesne antropologije u Monaku na arheološkim istraživanjima tog prapovijesnog lokaliteta smještenom nedaleko od sela Marčana u Istri. Tijekom 4 kampanje sustavnih istraživanja u razdoblju od 2008. do 2011. godine otkriveni su značajni nalazi vezani uz prapovijest Istre i šire Jadranske regije. Robert Čimin, viši kustos Koprivničkog muzeja, kao tadašnji je djelatnik Hrvatskog restauratorskog zavoda, sudjelovao u prvoj kampanji istraživanja lokaliteta Ljubičeva pećina. Cilj ove gostujuće izložbe bio je podravskoj javnosti predstaviti međunarodne i međuinstitucionalne suradnje putem arheoloških istraživanja. Pa 2007. godine Kneževina Monako preko UNESCO je ponudila Republici Hrvatskoj suradnju na istraživanju jednog lokaliteta na Jadranskoj obali. Željeli su zapravo uložiti u kulturnu baštinu Mediterana. I vrlo brzo kao predstavnici Hrvatske izabrani su Hrvatski restauratorski zavod, odnosno odjel u Juršićima, a za predstavnike Francuske je izabran Muzej prapovijesne antropologije u Monaku. Kao lokalitet koji su predložili djelatnici s naše strane bila je Ljubičeva pećina, od prije već poznati lokalitet prapovijesnog naselja. Zapravo tamo su ljudi boravili, to se poslije ispostavilo istraživanjima, od recimo razdoblja 12-13 tisuća godina prije sadašnjosti pa sve do 2000 godina prije sadašnjosti. Uz nalaze koji potječu iz razdoblja epigrave Tijena, neolitika, eneolitika i brončanog doba, izložba uključuje edukativne panoe i film o nalazima te geografskom položaju pećine, geološkim slojevima i provedenim arheološkim, speleološkim i zooarheološkim istraživanjima. Uspjeli smo otkriti dakle slojeve starosti 13.000 godina. Dakle, to su najstariji slojevi koji su pronađeni u Ljubičevoj pećini, a sama nekakav kontinuitet života u pećini traje, znači, u tih 13.000 godina prije sadašnjosti do nekog 1500-2000 godina prije Krista, znači, dakle, do brončanog doba. Od samih nalaza valja izdvojiti svakako te kremene alatke koje su poprilično bitne upravo u tom razdoblju, najstarijem tih 13.000 godina u epigravetijenu. To su nekakve sitne alatke koje možda sad običnom čovjeku ne bi znale previše toga reći, ali stručnjaku, kako je recimo bio naš kolega iz Francuske koji je isto koautor ove izložbe, Aurelien Simonet, dakle on je obradio sve te alatke i ustanovio dakle da postoje dva sloja, jedan 13.000 godina starosti i drugi 11.000 godina starosti. Dakle, to su recimo nekako najbitniji nalazi. Saznali smo i kako je to područje izgledalo nekada. Recimo, pri tih nekih 10-12 tisuća godina prije sadašnjosti, more je bilo dakle nekih 40 metara niže, visinski pričamo, a što znači da je to bilo negdje u području, na području Ancona, Zadar je bilo recimo kopno još uvijek. Dakle, more se tek kasnije diglo postepeno. Dakle, to je sve bila jedna velika ravnica, sjeverni Jadran. Kako su način života vodili ljudi iz neolitika i iz paleolitika? Pa dakle, u paleolitiku imamo prije svega nekakvo lovačko sakupljačko društvo je funkcioniralo. Stoga su upravo ti nalazi iz tog epigravetijena najbitnije te nekakve alatke koje su korištene za lov. Dok recimo nalazi pronađeni iz tog vremena neolitika, znači mlađeg kamenog doba, kao što vidimo, odnosno pogledali ste prije, imamo recimo žrvanj, imamo nekakve nalaze sjemenki koje govore u biti o nekakvom sjedilačkom načinu života, odnosno čovjek je prvi put mogao se trajnije nastaniti na nekom području, odnosno obrađivati zemlju i time normalno živjeti bez da mora prelaziti nekakve velike udaljenosti kao što je to činio 5000 godina prije toga. Imamo nalaze tih životinja koji su izumrli u međuvremenu. To je prije svega recimo Bos primigenius, to je pragovedo. Recimo u Istri današnje najsličnije je to istarsko govedo koje se još i dalje uzgaja. Recimo po konstituciji je to nekako najsličnije tom pragovedu. Sad to su nekakve životinje koje su još uvijek prisutne na zemlji, međutim žive puno sjevernije. To je recimo veliki sob koji dakle ne obitava definitivno na našim područjima, više već puno sjevernije. Hijena, vuk, medvjed. Sredstva za gotovo cijeli projekt arheoloških istraživanja, obrade i restauriranja nalaza osigurala je Kneževina Monako, a u ostalom dijelu sudjelovali su Hrvatski restauratorski zavod, Ministarstvo kulture Republike Hrvatske i općina Marčana.
Izložba je do sada predstavljena u Kneževini, Monaku i Puli, a u Koprivničkom se muzeju može razgledati do 5. prosinca. Poštovani gledatelji, bilo je to sve od nas za danas, a nove vas teme očekuju sljedećeg četvrtka. Do tada srdačan pozdrav od ekipe Srce televizije.